Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, u vijestima poslušajte. Krišto s predsjednicom Europskog parlamenta, poštivanje jednakopravnosti tri konstitutivna naroda i ostalih, ključ za ubrzanje reformskih procesa. Tko koči 50 milijuna eura pomoći iz energetskog paketa podrške Europske unije? Uključena i SIPA, međunarodna operativna akcija ATM, pretresi na 13 lokacija u Sarajevu i Zenici. Povećanje mirovina u Federaciji BiH, za koliko točno idu gore od 15. travnja? Poslodavci, plaće su niske, ali radnik uz važeće zakone ne može zaraditi 1000 maraka i skoro još toliko za doprinose. Predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto razgovarala je u Briselu s predsjednicom Europskog parlamenta Robertom Metsolom o političko-gospodarstvenim prilikama u Bosni i Hercegovini s akcentom na proces uspostave vlasti i europskom putu BiH. Priopćeno je iz Vijeća ministara BiH. Predsjedateljica Krišto je istaknula razumijevanje da je kandidatski status našoj zemlji dodijeljen kao podstrek na daljnji ubrzani rad na usuglašavanju zakonodavstva, te da će se Vijeće ministara BiH potruditi da opravda ukazano povjerenje europskih partnera. Naglasila je da postoji pozitivno radno ozračje i da je Vijeće ministara već usvojilo nekoliko bitnih dokumenata za EU integracije, te utvrdilo nacrt proračuna za 2023. godinu, što će uveliko olakšati rad institucija BiH. Dodala je da su stabiliziranje političkih prilika i iskreni dijalog svih političkih aktera uz poštivanje pune jednakopravnosti sva tri konstitutivna naroda i ostalih ključ za ubrzanje reformskih i integracijskih procesa. Predsjedateljica Krišto je zahvalila za kontinuiranu potporu europskih parlamentaraca našoj zemlji i izrazila uvjerenje da će BiH i Zapadni Balkan ostati u fokusu interesovanja europarlamentaraca. Kada vlasti u BiH ispune sve zadatke koji su stavljeni pred njih, tada će i otpočeti isplata 70 milijuna eura iz energetskog paketa podrške Europske unije. Prva tranša sredstava od 63 milijuna eura je spremna za isplatu jer je Europska komisija potpisala sporazum o financiranju. Sada je na Bosni i Hercegovini da potpiše sporazum o financiranju i dostavi zahtjev za plaćanje uz završni izvještaj o implementaciji akcijskog plana, kazao je u izjavi za Avaz glasnogovornik delegacije Europske unije i Ureda specijalnog predstavnika Europske unije u BiH Ferdinand Koenig. Od ukupnog financijskog paketa više od 2/3, odnosno 50 milijuna eura, namijenjeno je za najmanje 165.000 ugroženih domaćinstava. Ostatak od 20 milijuna eura je predviđen za najmanje 4000 stambenih objekata u cilju poboljšanja njihove energetske efikasnosti, kao i za najmanje 400 mikro, malih i srednjih poduzeća suočenih s izazovima uslijed energetske krize, kazao je Koenig. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu danas u sklopu međunarodne operativne akcije ATM na području Sarajeva i Zenice započeli pretrese poslovnih stambenih objekata i pokretnih stvari na 13 lokacija. Navedene aktivnosti provode se zbog postojanja osnova sumnje da su počinjena kaznena djela, organizirani kriminal i pranje novca propisano Kaznenim zakonom BiH.
pretresi se vrše po nalogu suda BiH i pod nadzorom tužiteljstva BiH u suradnji sa policijskim službenicima Ministarstva unutrašnjih poslova Sarajevske županije i Zeničko-Dobojske županije. U tijeku su i aktivnosti na prikupljanju podataka o novčanim sredstvima koja osumnjičene osobe posjeduju na računima banaka i sefovima u kojima eventualno drže novčana sredstva. Prema Zakonu o mirovinskom i invalidskom osiguranju 15. travnja će uslijediti redovno usklađivanje mirovina u federaciji. Kako je rečeno za Faktor u Federalnom zavodu za mirovinsko i invalidsko osiguranje, povećanje mirovina se može očekivati za oko 4%. Pojašnjavaju kako je tih 4% i ranije povećanje od 11,1% ukupno 15%, a ne kako su se pojavile u javnosti informacije da će se mirovine u travnju povećati za 15%. U travnju se očekuje povećanje mirovina za oko 4%, ranih 11,1% povećanja u veljači i oko 4% u travnju je nekih 15% povećanje. Točnije, redovno usklađivanje u ovoj godini, kazali su u Zavodu PIO. Slušali ste vijesti Kupreškog radija. Sponzor vijesti Kupreškog radija Telmax d.o.o.